Devetnica Majci Božjoj Bistričkoj. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Pjesma Bistričkoj Gospi. Velika Majko našega Boga, svetište Tvoje nam je raj. Pred kipom Tvojim kleči i moli hrvatski dragi cijeli naš kraj. Bistrička Gospo, pogledaj na nas, milosne ruke pokaži nam, daj. Od zla nas brani, Bogu nas vodi, Tvoji smo Majko, Tvoji smo znaj. Velika Majko našega spasa, ljubavi Tvoje, ovo je dom. Ogri nam srce, smiri nam duše, milosna budi narodu svom. Bistrička Gospo, pogledaj na nas, milosne ruke pokaži nam daj. Od zla nas brani, Bogu nas vodi, Tvoji smo Majko, Tvoji smo znaj. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. 8. dan. Gospa Lurdska. Marija, majka Isusova, postala je pod križem i naša majka. Uznesena je u nebesku slavu. Odatle prati naš život, osluškuje naše molitve i zazive. Kao moćna posrednica pomaže nam u svim našim potrebama, zagovarajući nas kod svog Sina Isusa Krista. Štoviše, Marija se gdjekad nama posve približava. Ukazuje se na nekim mjestima izabranim osobama. Na taj nam način šalje svoje poruke ili naglašava evanđelske istine. Želi nam pomoći da dosljednije živimo evanđelje, nasljedujemo Krista, svoga Spasitelja. Tako se ukazuje i maloj Bernardici u Lurdu i potiče nju i sve nas na obraćenje i moljenje krunice. Svoju majčinsku brižnost pokazuje Marija i u svakom svom svetištu širom kršćanskog svijeta. Ona to čini i u našem nacionalnom svetištu Mariji Bistrici. Kolike je hodočasnike Majka Božja Bistrička dočekala i ispratila tijekom dugih stoljeća. Koliko je srdaca ražalošćenih utješila. Koliko je grešnika sa svojim Sinom pomirila i privela radosnom slavlju Euharistije. U kolike je obitelji unijela žuđeni mir i blagoslov. Zato zajedno sa svojom nebeskom majkom možemo danomice klicati: hvalite sluge Gospodnje, shvalite ime Gospodnje. Blagoslovljeno ime Gospodnje sada i dovijeka. Od istoka sunca do zalaska hvaljeno bilo ime Gospodnje. Uzvišen je Gospodin nad sve narode, slava njegova nebesa nadvisuje. U zajedništvu s cijelom crkvom molimo: budi milosrdni Bože, našoj nemoći zaštita. Obavljamo evo spomen bezgriješne Bogorodice. Daj da se njezinim zagovorom i pomoću vinemo iz svojih poroka. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Litanije Majke Božje Bistričke. Hvalimo Te, o Majko Božja, jer si sveta i velika, jer si divna i ponizna. Majko Božja Bistrička, moli za nas.
Hvalimo te, Majko Božja, jer si velika koliko si ponizna, pa dijeliš svoje milosti u dolini Bistričkoj pred malim crnim skromnim kipom svojim. O kraljice najljepša, o vladarice premudra, o majčice najdraža. Neka ti je slava sada i dovijeka, jer si čista i nevina i tvoje su želje bijelije od ljiljana i ti si od stvorenja jedina bez ljage grijeha začeta. Ti si kraljica anđela, ti si kraljica proroka, ti si kraljica kršćana. Ti kraljuješ nad svim narodima i u njima je slava tvoja dovijeka. Ti kraljuješ nad nama i u tvojoj kruni zvjezdanoj gori srce hrvatsko, u kojem će slava tvoja živjeti od koljena do koljena, od vijekova do vijekova. Jer ti si, Majko ponizna, u dolini Bistrice izabrala prijestolje. I ti iz te doline kraljuješ nad brdima. I ti iz te doline kraljuješ nad srcima. I ti iz te doline svu grliš domovinu, grliš je srdačno sjajem svoje ljubavi. O kraljice Hrvatska, o majčice ponizna, o Marijo Bistrička. Ti nas nećeš ostaviti, jer je tvoje žezlo od nebeskog zlata skovano, jer je tvoja kruna građena od ljubavi. Stoga nek ti je slava, Marijo, stoga nek ti je slava, Majko Božja Bistrička. Nek ti je slava u vremenu i u vječnosti. Nek ti je slava u vjeri, u ufanju i u ljubavi. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Pomogao nas, molimo, Gospodine, časni zagovor blažene Marije, vazda djevice, da uživamo u tvome miru. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Posvetna molitva Majci Božjoj Bistričkoj. Majko Božja Bistrička, ti si u svojoj majčinoj dobroti odabrala u našem Hrvatskom Zagorju mjesto koje se po tebi zove Marija Bistrica. Tu se časti tvoj čudotvorni lik. Tu je tvoje svetište u kojem svoju djecu obasipaš svojim milostima. Tu liječiš duhovne i tjelesne rane zemaljskih patnika i ispunjaš želje onih koji se pouzdano k tebi utječu. Ti poznaješ sve moje duševne i tjelesne potrebe. K tebi kao Božjoj i svojoj majci odlučila sam doći da ti otvorim svoje srce i izrazim svoje želje. Time, Isusova i moja majko, koja u svojoj dobroti nikada nikoga nisi od sebe odbila, milostivo saslušaj i usliši. Amen. S dragim sinom neka Djeva Mati blagoslov nam udostoji se dati. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.